Nekada u vojnoj odjeći i s oružjem u rukama, a danas, 18 godina poslije, u potpuno drugačijem ozračju. Bivši branitelji, članovi njihovih obitelji, prijatelji odazvali su se na druženje u sportu. Organiziran je pozivni turnir u šahu i stolnom tenisu, a turnir u Beli bio je otvoren za sve zainteresirane. Što se streljaštva tiče, održana su i natjecanja u pucanju pištoljem i revolverom velikim kalibrom. Bio je tu i pekado. Ovo druženje uskoro slavi 10. obljetnicu. Prije 10 godina kada smo to počeli raditi, onda su me prozivali, kaže ti praviš paralelnu proslavu Kninu. Ja sam rekao ne, ja ne pravim paralelnu proslavu Kninu, nego ja obilježavam dan pobjede domovinske zahvalnosti, a u zadnjih nekoliko godina dan hrvatskih branitelja, jer smatram da na svakom području lijepe naše domovine se treba slaviti dan pobjede. Vi ste ti koji ste imali dovoljno snage, odlučnosti i hrabrosti iznijeti Oluju do kraja, kazao je okupljenim braniteljima osječko-baranjski župan Šišljagić. Dijelimo ponos sa mnogima što ste i nakon Oluje izdržali sve pritiske i objede, očuvali dostojanstvo Oluje, dodao je. Vi, branitelji, dragovoljci, na čelu sa generalima Brojnom, Plejadom, Gotovinom, Markačom, Čermakom, onim koji su branili ovaj grad, sjetimo se i zapovjednika obrane grada Glavaša. I tu će istina pobijediti. Istina o veličanstvenom, dostojanstvenom domovinskom ratu. Sport zbližava ljude, a može to i hrana. Organiziran je i zajednički ručak svih natjecatelja i građana, a na jelovniku se našao čobanac nagrađivanih kuhara. No vidjeti suborce i družiti se, osnovna je namjena ovoga susreta. Mi kroz taj sport, kroz jedno natjecanje, kroz jedno druženje, jer ovdje kod nas je u stvari najvažnije bilo ono, mnogi ovdje ljudi koji će danas doći, možda nisu vidjeli svoje suborce 2, 3, 5 ili 10 godina. Raširili smo se po cijelom svijetu, po cijeloj Hrvatskoj i svi znaju, ja sam to već rekao puno godina, to ponavljam, šta god da se dogodi, može se dogoditi, ali 5. kolovoza smo svi na Pampastu, tu se nalazimo, pa kako god bilo da bilo, tu ćemo vidjeti ko još ostalo živi među nama i da se družimo, da malo čujemo kako ko živi i to. Ali opet govorim, Amerikanci se ponose na svoje praznike koje da kažemo, obilježavaju svoju državnost. Mi bi trebali isto, jer da nije bilo, ali isto tako da nije bilo 1991. godine, da nije bilo Osijeka, na koji mnogi zaboravljaju. Osijek je zaustavio agresiju. Jer da Osijek nije zaustavio agresiju, ne bi bilo ni 95. ne bi bilo ni Oluje, a ne bi bilo ni samostalne suverene neovisne države Hrvatske. Zato i svatko u svojoj sredini, dodaju branitelji, treba upriličiti svoju proslavu kako bismo se sjetili onih koji su dali svoje živote za samostalnu i neovisnu Hrvatsku.